O danu branitelja grada Zaprešića, koji će biti obilježen 8. rujna, najbolje i najviše zna predsjednik Zaprešićke udruge HVIDRA-e. Biće okupljanje braniteljskih udruga ispred HVIDRA-e od 17.30 do 18.00. I od 18.00 krećemo prema spomeniku poginulih naših branitelja. Znači, na povorku će prevoditi naši vedlovojci Zaprešićki, noseći 20 ratnih zastava pod kojima su se borili naši branitelji sa ovog područja. Znači, to su ratne zastave. Što se tiče toga, ovim putem bi se i zahvalio dečkima što su se odazvali i uključili u organizaciju provedbe ove svečanosti. Oni će cijelo vrijeme predvoditi povorku na čelu, noseći te zastave. Položimo vijence, znači od 18 do pola 7 i onda se upućujemo prema našoj crkvi Svetog Ivana Krstitelja, gdje će se provesti misto slavlje, znači misa za naše branitelje, koja bi trebalo trajati znači od 7, odnosno od 19 do 20.00. Nakon toga idemo na našu šetnicu gdje ćemo dalje dio znači, proslaviti u malo onda veseljem tonu i to ovoga, u 8 sati trebala bi biti neka prigodna riječ, pozdrav gostiju i nakon toga palimo 46 bakli za svaku dušu, znači koja je dala svoj život sa ovoga područja. Kasnije, evo, to mi je jedna od velikih želja bila, razgovarao sam sa Jelenom Brezaveli, pa kaj bi ti htjel ovoga, ko nam da nam dođe pjevat, uvijek nekoga do perena, ko je, veli, pa ja sam ti već odavno rekao, ja imam dvije želje. Imam klapa Sveti Jure ratne mornarice i Thompsona. Znači, evo, jedna želja mi se spunila, ako Bog da, možda sljedeće godine bude i Thompson, pa onda mi bude srce na mjestu. Znači, a u to vrijeme, dok će trajati i koncert i znači, to veselje, zabava, bit će besplatna podjela graha sa kobasicama koje su pripremili branitelji i hrvatski vojni invalidi i oni će to podijeliti našim građanima. I to bi bilo uglavnom završetak, po završetku koncerta mi bi završili sa našom proslavom i svečanosti. Za nadolazeću je dakle nedjelju, nešto više od mjesec dana nakon obilježavanja Dana pobjede i domovinske zahvalnosti te Dana hrvatskih branitelja, grad Zaprešić odlučio da i ovdašnji branitelji imaju svoj dan, 8. rujna.